Stari kameni most nije izdržav, ali mrjestilište ribe jest. Pušteno u pogon prije 2 godine, unatoč ekstremnim vremenskim uvjetima, nije prekidalo rad. Prošli smo dobro, eto, zahvaljujući što je teren mrjestilišta samog pogona jedno pola metra, vidite, više od razine ostalog terena, i to nam je bilo spasonosno. Samo 10 metara zračne linije susjedna solana Nin pretrpila je golemu štetu. Ovdje pak kao da poplave nije bilo. Šteta je stvarno neznatna, znači popravile su nam tehničke prostorije koje smo jako brzo sanirali. Proizvodnja niti u jednom trenu nije bila ugrožena. Mi smo već sutra dan nakon poplave tako reći nastavili normalno funkcionirati. Iako struje nije bilo, proizvodni proces nije prekinut. Godišnje se odavde uz gajališta prebaci više od 22 milijuna jedinki ribe, koja je većinom završena inozemnom tržištu. Nije bilo nikakvih loših posljedica po proizvodnju. Malo smo odgodili početak za 2 dana i to je to. Iako mnogi nisu bili ovakve sreće, šteta će se sanirati mjesecima. U županiji je proglašena elementarna nepogoda. Očekuje se što hitnije uključivanje države u ovaj problem. Rješavanje i otklanjanje posljedica očekuju svi, i stanovništvo i gospodarski subjekti.